15 godina imao sam teške išijalgije i bio sam nepomičan 6 mjeseci. Profesor dr. Saupi u Minhenu uspio me špricama pratiti na šetalište. Evo danas, u zadnjih par godina, nosim leđnjak od gospodina Ante Juroša i moram vam priznati da ne osjećam nikakve tegobe ni bolove. Skakućem kao zečić. I osjećam da temperatura oko mojih leđa vrlo se lagano širi. I šta bi preporučili, koja je bila dijagnoza vaša? Preporučio bi svakome koji ima bilo kakve probleme sa išijalgijom, sa išijasom ili bilo čime, da besprijekorno riskira od 150 do 200 kuna da si nabavi takav leđnjak, jer između svega toga čak je ugodan za nositi, ne primjećuje se ni ispod košulja, ni ispod... Biće malo više, gospodine. Dobro. Koliko bude, jel? Dobro, gotov sam.